Hej, bok svima, ja sam Anđa. Evo još samo 7 dana do moje školice. To je 3. godina male škole za veliki život. Ove godine obrađujemo što je duhovnost, na koji način ona djeluje i kako je to jedno sasvim osobno iskustvo. Za razliku od organizirane religije gdje sve mora biti točno onako kako je određeno, religija ne pušta nikakav prostor promišljanju, propitkivanju, svjesnosti. Religije se temelje na dogmi i na tome vjerujete li u te dogme ili ne. Baš sam objavila reklamicu za školicu i odmah je došao jedan komentar: ne hvala, to je New Age, ja imam Isusa. Sestro, imam ja Isusa. Odnosno, Krist je i u tebi i u meni. Nema ničega što Bog nije ili u čemu Krist nije. Tako da, ono što ima ta djevojka, za razliku od mene, je hrpu dezinformacija i nekakvih manjkavih podataka koji su onak zavodljivi i idu u krivi smjer. Pričala sam već puno puta kako su dvije temeljne emocije iz kojih se sve grana, iz sve grane, ljubav ili strah. Taj komentar te djevojke, ne hvala, meni to ne treba, to je čisti primjer manifestacije straha. Njezina dogma je ugrožena, njezino vjerovanje, i ona odmah ide u paniku i u obranu. Burom. Tako ljudi ne dolaze u moju školicu. A vi svi ostali koji ste spremni za samopropitkivanje, za ulazak u duboku tišinu unutar sebe, za spoznavanje koga imamo unutra i tko je taj naš glas unutarnji, dođite u školicu, bit će fenomenalno. Baš mi je jedan polaznik govorio, Roli, nadam se da ću doći ove godine. Ja sam imala jedno mjesečno u školici vjeronauk. U smislu, ne u smislu da ja podučavam nekakvu dogmu, nego što je vjera, što je namjera, kako djeluju naše vlastite sumnje. I baš sam jutro se razmišljala kako bi moj život bio potpuno drugčiji, a vjerujem i životi mnogih ljudi, većine vas, da su nas učili, sine, kćerima, jedinu stvar u životu koju moraš prevazići i pobijediti je sama sebe i svoje vlastite sumnje i laži i utvare da si malen, malena, da si nemoćna. I sine ili kćeri moja, pazi što govoriš, jer tvoje riječi su tvoj čarobni štapić i bit će ti onako kako vjeruješ. Nije čudno da se u engleskom jeziku slovkanje kaže spelling. Kada izgovaramo pojedinačne riječi, to je kao da bacamo čini. Bacamo uroke po sebi. I sada, one svi djeluju. Svaka naša riječ koju ili izgovorimo, kažemo sami sebi, pomislimo na nju, ili kažemo nekome drugom. To je kao da čarobiramo, sami na sebe bacamo s
svoje čine. I probajte, fakat je fenomenalno. Ogromna razlika, ja to iskušavam već godinama, kako opet ponovo učim svoju motoriku i trenutno sam na fazi da zapovijedam svom tijelu da motorički, lagano i lijepo hoda. Zapovijedam. Tko zapovijeda? Ja, moje više svijest. Jer ja nisam svoje tijelo. Ja sam duša koja ima tjelesno iskustvo. Dakle, ja sam beskonačno biće koje je u ovom životu odabralo roditi se u ovaj avatar, Anđa Marić. I kroz mene Bog, stvoritelj, stvoriteljica, svemir, kako god to želite znati, iskušava život isto kao i kroz sve vas. Tko je Bog? Bog je Jasa, to je njegovo ime. Svaki put kad kažete ja sam, izazivate ime Božje. Zato je ekstremno važno da uz riječ ja sam mi stavite obeshrabrujuće i obeshražujuće riječi kao ja sam glupa, ja sam ljena, ja sam nesposobna, ja sam premorena, ja ništa stignem, la la la. Iskušavam to. Užasno je važan unutarnji razgovor. Evo, recimo, ako ja želim preći preko livade koju ne mogu procijeniti da li je glatka, da li ima grumenja, zemlje, bušotine, krtica koje me mogu spotaknuti i gdje mogu izgubiti ravnotežu. Ako sama sebe treniram kao najbolja motivatorica što i jesam, možeš ti to, idemo, divne nogu, komandiram svoje tijelo, imaš savršen blueprint, znaš hodati, ti znaš hodati, Anđa. Idemo, komandiram svoje tijelo, zapovijedam mu da lijepo radi korak za korak. Moj hod je diametralno suprotan od hoda koji je, recimo, šta padnem, bolje da nisam išla ovuda, da li mi je tenisica zavezana, možda sam se trebala bolje zategnuti žnirance, la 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 la. Pravi kreator nikad ne razmišlja o tome hoće li mu uspjeti ili ne. Samo je uz sliku onoga što namjerava. Dakle, to je jedina slika koja vam treba biti u glavi. I kada bi... Ali nisu, nećemo lamentirati nešto što nije. Ali koliko bi nam bio život jednostavniji da su nas opremali sa time, kćeri moje, ovo, sine moje. Jedina osoba koju moraš prevazići si ti sam. Jedini pogani glas, sumnja koji moraš, na koji se moraš oglušiti i ne slušati ga i ne dopustiti mu da ti uništi život i izbuši balone u tvoje vlastiti. Pogani glas tvog unutarnjeg kritičara. Totalno bi sve bilo drugačije, zar ne? I sad, zašto školica? Zato što je fakat lijepo imati zajednicu u kojoj si viđen, prihvaćen, s kojom možeš dijeliti. To su kao nekakvi partneri u dosljednosti. Aha, radimo na sebi. Aha, možemo jedni drugi potaknuti. Možemo jedni drugi motivirati. Ko je ustao osim mene u 5 ujutro? I meditirao i igrao se sa svojim unutarnjim ja. Vjerujte mi, to je jako, jako poticajno. Možda ću uvesti u školicu kratko buđenje u 5 sati ujutro.
nekih 50 minuta igranja sa svojim unutarnjim djetetom. Tako da, super. Biću vam fakat super korisno. Jer svaki put kad se uvrijedite, kad vas nešto boli, kada se osjećate povrijeđeni, svaki put kad ja počnem, znam da to nisam ja, nego moja mala Anđica koja je povrijeđena, koja još uvijek plače, koja još uvijek nije dobila dovoljno ljubavi i viđenosti. I onda neću drugu osobu izmaltretirati, ponekad da pa se ispričavam. Znate tko ste i onda znamo odmah, aha, koliko je sad, trebam joj se posvetiti, trebam joj dati ljubavi. Da, o tome ćemo učiti, o važnosti riječi koje izgovaramo sebi svaki dan, o tome kako biti sam svoj najbolji prijatelj i motivator, o tome tko smo mi zaista. O tome kako se pravilno meditira, kako se najlakše, oko toga se sad cijela filozofija nastala. Kako se najlakše deidentificirati od tog dosadnog, krivog programa koji stalno piči po našoj glavi. I ponekad nam se zbog tog brbljenja našeg lažnog ego-identiteta čini, meni barem, kao da stojim na sred autoceste između 4 traka i ne mogu zaustaviti misli, ne mogu imati niti trenutak mira. I tak, super će biti predavanje, mislim da će biti suboto, želim da su interaktivna, vidit ćemo kada nam paše sat, možda ćemo imati navečer, možda ćemo imati popodne, možemo se još dogovoriti. U svakom slučaju ćete svi dobiti svoju snimku. Mislim da ću snimke stavljati na grupu. Svi koji platite školicu, dobit ćete članstvo u grupi gdje ću dijeliti dodatne stvari. Tamo će isto biti ta live meditacija jutarnja, igranje s malim djetetom. Tako da, evo, neka to bude moj video za danas. Želim vam predivan dan, uživajte, odite još na sunce, napunite se. Duboko dišite. Sadite. U svoju glavu predivne misli, blagoslovite se i brojite svoje blagoslove. Sve od mene, stavit ću u opis videa sve informacije koje trebate i javite mi se. Bok!